Val sad je potopljeno, mislim nije tu čak i Baranja Karašica koji isto tako je bilo pa idu gore. Da, ono ti smo znači tamo bilo da vam priježu lasno ovako odnosno, odnosno ovdje smo spremni za rekordne vodnosti sa cijela linija. Ti Stipa ministrice sad vidjela koliko je zapravo i ljepota u Baranji osim evo i prije mi ćemo osigurati se ova sredstva potreba za ulušavanje svih projekta. Znači kod načelnika ovaj napravljen su gdje su da i ovdje da će ovdje su sredstva. Evo dobro ministrice.